Dobrodošli na pres konferenciju uoči polufinala Hrvatskog nogometnog kupa i još jednog derbija Hajduk Dinamo. S nama je trener premoćnik gospodin Sergej Kilović. Treneru, možemo malo ovoga dati neki rezime nakon ove utakmice u Splitu i najaviti sutrašnju polufinalnu. Dobar dan svima. Pa dobro, najbitnije od svega da smo uspjeli uzeti 3 boda, pogotovo nakon dugo vremena gdje Dinamo nije dugo pobjedio na Poljudu. Možda je u najvažnijem trenutku došla pobjeda. Sigurno da sad s još više optimizma gledamo na prvenstvo, jer uhvatili smo priključak, tu smo blizu i samo treba nastaviti tako. Naravno da neće biti nimalo jednostavno, svaki ima svoju računicu, svi se nečemu nadaju, što je normalno. Dok je matematika u igri, mi jednostavno moraš igrati svaku utakmicu na pobjedu. Nije bilo uopće puno vremena za odmor. Regenerirali smo se jučer i danas ćemo napraviti jedan taktički trening i večeras idemo za Split. Naravno, igra se za finale, želimo ući u finale i svjesni smo mi da moramo odigrati bolju utakmicu nego ovu prošlu, pa ćemo tako se i postaviti da se još bolje prezentiramo, da odigramo još bolje, sigurnije i da uspijemo naravno proći u finale.